Iz Osijeka jutro su 9 sati krenuo drugi motodefile Bljesak. Glavni organizatori su članovi Osječkog motokluba Veterani Slavonije i Baranje. Glavni cilj su Okučani, simbolično prisjećanje na vojno-redarstvenu akciju i domovinski rat. Uglavnom smo uistinu veterani domovinskog rata, pripadnici najviše 3. gardijske brigade. Motokolona prolazi kroz slavonska mjesta i usput povećava broj sudionika. Očekuje se još da nam se priključi veći dio bajkera u Novoj Gradišći, jel tako? I zatim iz drugog pravca koje predvode veterani iz Petrinje sa zapada Hrvatske, jel tako? Znači da bi broj mogao biti dosta veći od prošle godine. Nadamo se svake godine sve više i više. Domaćini u Slavonskom Brodu bili su članovi Čoper kluba Čaplje, koji su i sami sudjelovali u motodefileu. Cilj je jednostavno da se ne zaboravi taj dan koji je za istočnu zračnu Slavoniju važan i da uspomena na poginule branitelje. I jednostavno je to tako da se to označi s nekom vožnjom motodefileom. Uz brojne sudionike dio defilea čine i dame. Na motoru sam otkad smijem voziti motor legalno. Za ranije ne smijem ni reći. A zašto? Iskreno ne znam. Zavoljela sam kao dijete. Današnji dan smo iskoristili da obilježimo naravno naš Bljesak, obljetnicu Bljeska, da damo spomen svim našim poginulima, svim učesnicima Domovinskog rata. Sudionici su uspješno stigli u Okučane oko 14 sati. Za iduću godinu najavljuju istu akciju, snadaju se još više sudionika.